logika, brzina, napetost. Glavna su obilježja natjecanja u slaganju Rubikove kocke. Najpopularnija je disciplina 3x3. To je i kocka koju najčešće viđamo. Volim slagat, slažem već 7 mjeseci. Rekord mi je kod kuće 8 sekundi, a na natjecanju 17. Kuće mi je rekord 9 sekundi, a rekord mi je na natjecanju 18 sekundi. Ja slažem na kući okolo 15 sekundi i na natjecanjima okolo 14, tako da ne znam. Ja slažem bolje na natjecanjima. Većina natjecatelja u Rubikovu se kocku zaljubila slučajno, kod kuće ili u školi. Pa mama mi je kupila za Božić prvu kocku, ja sam onako gledao šta je to i sam se mi onako vrtio. Pa vidio sam prijatelja kako slaže, želio sam postati brži od njega i postao sam puno brži od njega. Ja sam probala i svidjelo mi se, onda sam posle jednu godinu dana počela da malo se više zainteresovala, kupila razne kocke i brže slagala. Natjecatelji su pretežito iz Hrvatske, međutim imamo iz svih okolnih zemalja, čak i iz Makedonije, Rusije, Švicarske i tako. Ova je obitelj prešla gotovo 700 km kako bi sa sinom od 9 godina sudjelovala u natjecanju. Mislim da je interesantno za razvoj dječjeg mozga i to je to. Rade se neki algoritmi što su možda za kasniji uzrast malo veća, ali to je to. Ovogodišnje međunarodno natjecanje u Osijeku ujedno je i državno prvenstvo Hrvatske, a nastavlja se i sutra.